Izvrstalnjak u Pušćanskoj Dubravi već desetljećima koriste žitelji Zaprešićkog kraja i šire okolice. Međutim, Zavod za javno zdravstvo Zagrebačke županije 1. srpnja na svojoj službenoj stranici objavio je da je na stalnjaku otkrivena bakterija u vodi. Unatoč analizi i ovoj objavi zatekli smo mještanina Oborova Bistranskog koji dalje koristi izvorsku vodu, a i sam je napravio analizu vode prije mjesec i pol dana kada je voda bila ispravna. Osobno sam dao vodu testirat. Testiranje košta 32 eura. Sa vodom je sve u redu, osim što ima mali pH. Znači, premali pH. Kome to smeta? Tu sam napunio. Isti taj moment sam odneso tamo. Ne? I za 6-7 dana sam dobio nalaz. Mještani vodu iz izvora koriste samo za piće i kuhanje, ali tvrde da se na sam pogled voda iz vodovoda znatno razlikuje od one iz izvora. Čovjek se ne smije istuširati ako imaš staklenu tuš kabinu. Sve ostane bijelo. Ono kuhalo za kavu, ne? To je strahota, to ne smiješ staviti u vodu unutra. Broj mještanina koji konzumiraju vodu iz izvora Stalnjak smanjio se od analize zavoda, ali i dalje postoje oni koji koriste. Preporuka je da se ona prije konzumacije ipak prokuha. Pojavu bakterije vjerojatno su uzrokovale vremenske promjene i visoke temperature.